Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Eto, današnji pregled vijesti započinjemo znanošću. Tako je, kolegica Oblačna Finjak razgovarala je s ministrom Dragim Zamorcem. Ministre, kako biste opisali renesansu kroz koju prolazi hrvatska znanost otkako ste vi preuzeli ovo ministarstvo? Gledajte, ja sam ugledni znanstvenik. Značajan, cijenjen, priznat, uvjeren sam u to. Malo je ovakvih kad vam kažem. Slažem se, malo je takvih. Vaš sustav školskih raspusta koji će trajati po nekoliko sati smatram genijalnim, sjajnim, savršenim. Potpuno se slažem, zato jer sam takav. Genijalan i slično. Slažem se. I ja. Kako biste ocijenili položaj hrvatskih znanstvenika? S čistom peticom. Imam sve što mi treba, dobro zarađujem. A odljev mozgova? Ništa od toga, ostajem u Hrvatskoj. Sa mnom, vjerujte, hrvatska znanost cvjeta kao hrvatsko more. Eto, blago nama s ovakvim znanstvenicima. Što reći nego spašeni smo. Pa vjerujem da vam je dosta neefikasne državne administracije, tužnih vijesti, političkih obračuna, terorizma koji prijeti. Pa eto, sigurno vam je preko glave spekulacija o ulasku Hrvatske u EU, haških optuženika, tajnih službi, pretvorbenih skandala. Pun vam je nos američkih težnji za svjetskom dominacijom, šefova koji vas gnjave, neplaćenih računa, javnog prijevoza, neljubaznih državnih službenika, pa eto i nama je. Zato dio današnje emisije posvećujemo poboljšanju kvalitete života. Zavalite se u naslonjač, opustite i poslušajte naše vrijedne savjete. Dragi gledatelji, ovo je jedinstvena prilika, to se ne propušta, morate kupiti. Naš komplet noževa srezat će sve vaše troškove tako da vlada bude zadovoljna. Kupite naš komplet noževa. Ovaj čarobni nož kojega samo danas možete kupiti za 5000 kuna, od jedne naranče radi dvije. S našim čarobnim nožem možete umjesto jednog djeteta nahraniti i blizance. Ne propustite ovu jedinstvenu prigodu. S ovom čarobnom satarom možemo za duplo manje novaca nahraniti duplo veći broj ljudi. Satara samo danas po najpovoljnoj cijeni od 9000 kuna. Ove čarobne škare po cijeni od 15000 kuna prerezat će sve vaše financijske probleme. Samo danas tako jedinstvena prilika. Kupite ovaj veličanstveni proizvod i smanjite nevolje i sebi i vladi. Vladi? Kojem vladi? Ne, vladi Hrvatske i Ministarstvu financija. Cijena ovih čarobnih škara je prava sitnica. Nazovite naš broj i za 3 dana cijeli komplet stiže na vašu adresu. Izvanredno. Pogledajmo što nam se još nudi. Ona je uspješna manekenka, pametna djevojka, draga prijateljica. Njezin život izgledao je prekrasno dok jednoga dana nije odlučila upisat ću fakultet. Večeras u 20.15 odgledajte veselu, dragu i razigranu seriju Manekenka o djevojci koju su pravi prijatelji na vrijeme spriječili da sjajnu manekensku karijeru upropasti zbog besmislenog učenja iz debelih knjižurina. Super kala fragilistično. Emisija o nadnaravnim fenomenima i letećim tanjurima na rubu pameti. Večeras donosi šokantnu priču o hrvatskim financijama. Gost Ivan Davor Trpimir Zvonimir Zdeslav Šuker otkriva ima li života nakon nove ture zaduživanja u inozemstvu i otkriva nove znanstvene teorije o podrijetlu hrvatskog duga. Jesu li Hrvati enormnu zaduženost donijeli još iz Irana, saznajte u večerašnjem šokantnom izdanju emisije Na rubu pameti u 23 sata.
laku noć, Hrvatska. A sada trenutak za pjesnički kutak. Ja mislim da znam jednu pjesmu, a zove se Emotivna pjesma u junacima i plakanju. Ide ovako. Suzu sam si tetovirao, u rame ju gravirao. Vodenu i plavu imam takvu glavu. Al trenutno ne znam di je, pa mi zato srce bije, srce junačko. Eto, što reći, no pjesnici su čuđenje u svijetu. Stigo smo tako i do redovitog priloga našeg izvjestitelja s Pantovčaka. Znate, onu s Pantovčaka pružio se lanac. Kako je najavljeno, u današnjem će prilogu biti riječ o predstojećim izborima. Pa poslušajmo, ili kako ja to volim reći, predsjedniče, opletite. Opet jedan prometni. Vozio Milan Mercedes 200 na sat. Vozio je Milan Mercedes 200 na sat, a ne Mercedes 200 XL. I zaustavio njega, jeli, policajac. Jeste vi, gospodine, normalni kad vozite tako brzo? Mogli ste nekoga zgaziti? Ljuto će Milanu ovaj policajac. A Mićo, jeli, jabuka sa grane, Milan, jeli, on njemu kaže, ha, gospodine policajče, žurim. Baš sam sad izbao tasta nožem, pa žurim da ga bacim u rijeku. Evo, pogledajte, u gepeku je. A onda policajac, jeli, odmah drekne, stoj, ne mrdaj, i odmah, jeli, pozove pojačanje. Ubrzo dođu drugi policajci i inspektori i ministar i još neki ministri i hitna i ovo i odmah vojska isto. Otvaraju prtljažnik, gepek, jeli gepek prazan. I gleda policajac što je zaustavio Milana, prazni gepek i on počne mucati. Ali rekao je da je na toga Milan. Milan ga prekine. Evo vidite. Sve je izmislio. Još će i izmisliti da sam vozio 200 na sat. Milane, Milane, jabuku sa grane. I za kraj poslušajmo raspjevani saborski duet. Niti jedan saborec nije popil vina, spjeva ga je v saboru saborska družina. Ne bom švec, to kažeš keks, ja bom vince spil na eks, to kažeš keks, ja sam mata, a ja gospodeks. Bolje da ga spijemo, nek da nam se skiseli. Sabornici, to smo mi, radiš ni veseli. Ne bom švec, dokažeš keks, ja bom vince spil na eks, dokažeš keks, ja sam mata, a ja gospode eks. Gledajte nas i sutra u 19.50. Ne, zapravo u 18.50. Ne, zapravo, gledajte nas u 18.45. Valjda. Zapravo, gledajte ovu TV stalno, da za svaki slučaj ne propustite ovu kontroverznu, dezinformativnu emisiju. Što reći, no, laka vam noć. Hee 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 hee.